Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam, poštovana ministrice, poštovana glavna direktorice CERN-a, doktorice Gianotti, hvala vam što ste danas s nama u Zagrebu zajedno sa vašim suradnicama i suradnicima, poštovana ravnateljice Tehničkog muzeja, gospođo Markit Franulić, hvala vam lijepa na gostoprimstvu i na jednoj prigodi da emancipiramo bogatstvo Tehničkog muzeja koji je, kao što ste nam kazali, jedan od najposjećenijih, a evo u zadnje vrijeme najposjećeniji muzej uopće u Republici Hrvatskoj. Te ovom prigodom želim pozdraviti sve nazočne rektore, predstavnike akademske zajednice, tajnika HAZU-a, akademika Vretenara, predsjednika bivšeg akademika Kusića, sve vas saborske zastupnice, zastupnike i ugledne članove akademske zajednice, a osobito one koji se bave i specijalizirani su za fiziku. Posebno mi je drago da smo imali u ovom uvodu jednu sjajnu prezentaciju samo dijela postignuća i ostavštine našega velikana Nikole Tesle. Lijepo se prisjetiti, nedavno smo kada smo posjetili hidroelektranu ovdje blizu Karlovca i sami kazali da je on 1895. na Nijagari izgradio prvu hidroelektranu, a zgodno je podsjetiti da je na Krki hidroelektrana Jaruga svega nekoliko kratkih koraka iza toga izgrađena i to nam daje ogroman ponos i uvijek lijepo sjećanje na Nikolu Teslu. CERN danas ima 65 godina svog akija, svojih znanstvenih postignuća. Činjenica da su naši znanstvenici, osobito sa Instituta Ruđer Bošković, godinama surađivali sa CERN-om, razmjenjivali iskustva, participirali u velikim znanstveno-istraživačkim međunarodnim projektima, osobito glede nuklearnih istraživanja. I činjenica da smo zadnjih nekoliko godina, od 2014. intenzivnije, pokrenuli postupak za stjecanje pridruženog članstva Republike Hrvatske u CERN-u je također jedan signal naše odlučnosti kao društva, kao države, jer ja mislim da je ovo stvar kontinuiteta, a ne pojedine političke opcije, da moramo biti tamo gdje su oni najnapredniji, najinformiraniji, najobrazovaniji i gdje se puno ulaže u znanost. Jer samo hvatanje koraka sa onima koji su najbolji jamči svakom društvu, svakoj državi, svakom gospodarstvu kvalitetniju budućnost njenih građana. Stoga tih milijun švicarskih franaka koje ćemo uplaćivati kao našu kontribuciju, skromnu s obzirom na ukupan proračun CERN-a, za nas nije puno, dapače, to je jedan ulog u idući korak koji će doći kroz nekoliko godina kada se naša suradnja intenzivira i kada ćemo i mi biti, ja sam uvjeren, i punopravna članica CERN-a, jer to mora biti jasan cilj i sljedeći korak Republike Hrvatske. Također, veselim se da će se vrlo brzo vidjeti i koristi našega pridruženog članstva u CERN-u na hrvatsko gospodarstvo. Jer, kao što je i ministrica spomenula, živimo u vremenu četvrte industrijske revolucije, živimo u vremenu kada dominira digitalizacija, inovacije, investicije koje jamče konkurentnost. Upravo ovakve institucije, znanstveno-istraživačke institucije, trebaju nas povezati na način da koristi od tih istraživanja budu u partnerstvu sa vlastima prenesene u gospodarstvo. To je taj ključni trokut u kojem se krije rješenje napretka. Ono što je posebno dobro da će ovo članstvo povećati i mogućnost duljeg boravka hrvatskih studenata na CERN-u, što je posebno važno i čime će oni, siguran sam, stjecati brže, kvalitetnija znanja, napredovati u svojim akademskim karijerama, ali biti i dionici procesa koji će imati ne samo hrvatski, nego evropski i globalni značaj. Drago mi je da smo Vlada koja je u ovih 2,5 godine ukupno, kada gledamo i sredstva državnog proračuna i sredstva
iz europskih fondova čak za 29% uložila više sredstava u znanost. Ulaganje u znanost mora biti naš zajednički prioritet. Tim tragom ćemo sigurno nastaviti. Smatram da imamo puno sredstava na raspolaganju iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija i tu želimo naglasiti da nam je bitna izvrsnost u znanosti. Da naši znanstvenici budu i citirani i da su predvodnici brojnih međunarodnih projekata, a 13 znanstvenih centara izvrsnosti je dobilo više od 370 milijuna kuna da bi upravo ostvarivali te ambicije. Tu postoje i brojni projekti i suradnja sa nekim drugim zemljama, poput Švicarske, koja nam svojim bilateralnim programima omogućuje suradnju. Za CERN je posebno bitna sinergija i Švicarske i Francuske, i vidim da je i veleposlanik ovdje, pa i njega pozdravljam. A mi ćemo kao vlada i naročito cijela akademska zajednica raditi na tome da i CERN bude jedan dio mozaika u kojem ulažemo ne samo u STEM područja, nego da nađemo jedan kvalitetan balans između STEM područja i društveno-humanističkih znanosti. Smatram da je to ispravno i da samo na takav način možemo cjelovito ulagati i u hrvatsko obrazovanje i u hrvatsku znanost. I zato i reforma obrazovnog sustava, novi kurikulumi, treba pridonijeti da naši mladi budu znatiželjni, da budu kreativni, da imaju sva ona bitna temeljna znanja u ključnim područjima koje pridonose i njima da steknu svijest o svojem identitetu, a onda će neki od njih vjerojatno biti i budući fizičari. To je iz mojih poznanstava sa fizičarima disciplina u kojem smo na jednom tako gotovo brisanom terenu između jakih znanstvenih uporišta i jedne gotovo nebeske kreativnosti kod pojedinih od tih umova. Prema tome, uvjeren da će i ovo naše pridruženo članstvo pomoći da imamo nove talente i nove izvrsne znanstvenike. Čestitam svima koji su pridonijeli da smo danas svjedočili ovom jednom važnom koraku za hrvatsku znanost i obrazovanje. Hvala vam.